Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Svjetski prvaci u tenisu vratili su se u Hrvatsku. Tisuće građana dočekalo u Zagrebu pobjednike Davisovog kupa. Na trgu Bana Jelačića pjesmom proslavljen naslov svjetskih prvaka. Evo što još izdvajamo iz Dnevnika. Vladajuća koalicija u sve većim problemima zbog zakona o udomiteljstvu. U utorak sastanak vladajućih klubova, HNS pripremio amandman. Ministar Kujundžić i dalje ne želi reći tko su članovi radne skupine za izradu zakona o pobačaju. Tajnost razbjesnila ginekološku struku, a ministra proziva i pravobraniteljica za ravnopravnost spolova te oporba. Nema dogovora između sindikata javnih službi s resornim ministrima. Mirenje se nastavlja sutra. Sindikati pripremaju štrajk. Nakon ruske zapljene tri broda ukrajinske mornarice, ukrajinska vojska u pripravnosti. Porošenko proglasio izvanredno stanje. Trajaće 60 dana. Hrvatska teniska reprezentacija u ranim poslijepodnevnim satima stigla je u Zagrebu. U zračnoj luci dočekao ih je vatrogasni vodeni top, mažoretkinje i crveni tepih, a na trgu Bana Jelačića na tisuće navijača. Sve prate naši reporteri. Ivana Kopčić je na Pantovčaku, gdje predsjednica odlikuje igrače i članove reprezentacije, a na središnjem zagrebačkom trgu je Antonio Baković. Svega nekoliko mjeseci nakon nezaboravnog dočeka Vatrenih, nakon srebra na svjetsko prvenstvo u Rusiji, na središnjem zagrebačkom trgu je održani doček hrvatskoj teniskoj reprezentaciji, koja je po drugi put u povijesti postala pobjednik Davisovog kupa. Evo djelića atmosfere od zrakoplova u kojem su bili tenisači do proslave na trgu. Veliki pljesak za najbolje na svijetu, hrvatsku tenisku reprezentaciju! Nikola Matić! Marin! Izvoli, bonjour! Bonjour, bonjour, Zagreb! Evo, hvala svima na ovakvom dočeku. Ovo je strašno, biti svjetski prvak i biti dočekan ovako, ovo je samo i snova. Bježite ljudi, bježite iz grada, stiže ekipa pijana. Bježite ljudi, dok postoji nada, je ovdje igrao Hrvatska! Ale, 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 ale,
A nakon što su ih na tisuće navijača dočekale na Trgu Bana Jelačića, igrači i članovi reprezentacije zaputili su se na Pantovčak, gdje ih je primila predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, a tamo i naša reporterka Ivana Kopčić. Ivana, jesu li svjetski prvaci primili odlikovanja i od predsjednice? Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović podijelila je odličja našim zlatnim tenisačima, kao i svima onima koji su protekle godine doprinijeli razvoju hrvatskog sporta i njegovom reklamiranju u cijelom svijetu. Ovdje se zaorila hrvatska himna, zatim je predsjednica održala govor, a posebno se zahvalio i Željko Krajan i Marin Čilić. Ovdje su svi primili medalje, još uvijek traje ovaj kratki mali prijem, ovo druženje, pjevaju se hrvatske pjesme, a potom će oni otići dalje. Moram podsjetiti, u 14:30 sletjeli su iz Pariza u zagrebačku zračnu luku, gdje ih je dočekalo nekolicina ljudi i službenika. U pratnji su potom krenuli prema zagrebačkom glavnom trgu, gdje ih je dočekalo nekoliko tisuća ljudi u jednoj veličanstvenoj sportskoj atmosferi, a potom su došli i na doček kod gradonačelnika Zagreba Milana Bandića. Moram podsjetiti, Marin Čilić, junak jučerašnjeg dana, pobjedio je svog protivnika u setovima 7-6, 6-3, 6-3, time osvojio zajedno sa svim hrvatskim reprezentativcima Davis Cup drugi put u povijesti. Naime, time je hrvatska reprezentacija postala jedna od 10 reprezentacija svijeta koja je više od jedan put osvojila Davisov kup i time smo se svrstali među najveće u svijetu. Postali smo jedna svjetska i ostali svjetska vele sila, ali ovo je bio zapravo zadnji Davis kup i više se neće ponavljati, tako da je Hrvatska zaista jednim velikim uspjehom zatvorila i završila sve Davis Cupove ikada. Hvala ti, Ivana. S Pantovčaka se javila naša Ivana Kopčić. A središnji zagrebački trg bio je mjesto gdje se danas pjevalo zajedno s osvajačima posljednjeg Davisovog kupa u ovom formatu. Proslavu je pratio moj kolega Antonio Baković. Antonio, Zagreb je veličanstveno dočekao svjetske prvake. Da, evo sada u ovim trenucima na glavnom zagrebačkom trgu teško bi se reklo da je ovdje prije samo nekoliko sati bila velika fešta, jedino možda po ovim radnicima koji u ovim trenucima upravo sklapaju ovu pozornicu na kojoj su došli i na kojoj su dočekani zlatni hrvatski tenisači. Cijela ludnica, cijelo to okupljanje počelo je možda sat i pol vremena prije samog dolaska hrvatskih tenisača. Navijači su počeli pristizati onako stidljivo na početku u malom broju, a nakon toga kako su se i tenisači bliže iz zagrebačke zračne luke, tako i broj ovdje okupljenih navijača sve više i više rastao. Na kraju prema nekim procjenama došao između 2 i 3 tisuće ljudi. Bez obzira na to, hrvatska reprezentacija imala je bučnu podršku ovdje na glavnom zagrebačkom trgu. Vrhunac atmosfere naravno bio je u onom trenutku kada su tenisači stigli ovdje tim posebnim prijevozom, popeli se na pozornicu i jedan za drugim pozdravljali navijače koji su njima naravno odgovorili. Pjevale su se ovdje navijačke pjesme, bilo je ovdje zastava, kockastih šalova, onih popularnih vaterpolskih kapica i svega onoga što smo navikli gledati na ovakvim dočecima. Okupljenima se obratio naravno i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić, kao i svi članovi hrvatske teniske reprezentacije. Znamo uostalom da tenisačima je potpora navijača jako puno bila od značaja tijekom ova 3 dana u Francuskoj. Isticali su koliko im je to bitno, sada su to evo doživjeli uživo ovdje na glavnom zagrebačkom trgu, ali nisu samo oni kojima puno znači potpora navijača, ni navijačima također mnogo znači tenis. To su nam i kazali u svojim izjavama. Poslušajmo što su nam rekli. Izbornik svih izbornika, vjerujem da ste gledali jučer ovaj teniski meč. Gledao, taj nije patriota. Svi smo gledali i svi smo bili oduševljeni, ponosni na svoje mladiće koji su prvaci svijeta. Mala Hrvatska prvak svijeta u tako popularnom sportu kao što je to tenis. Hvala Bogu da smo Francuze već jednom dobili. Presretno, presretno je. Ove godine svi naši sportaši su pokazali zaista da su prvaci i da su najbolji na svijetu. S
obzirom da ovo natjecanje u ovakvom formatu od ove godine odlazi u povijest, možda samo za kraj da stavimo malo ovaj veliki uspjeh i u kontekst. Naime, Hrvatska je dva puta osvojila Davis Cup, iza nas su ostale velike države, velike ekonomske i velike sportske sile poput jedne Italije, poput Južnoafričke republike, poput Argentine, primjerice i Švicarske i Srbije. Kad spominjem baš te dvije države, za njih su igrala i dvojica ponajboljih tenisača, ne samo u proteklih 20 godina, nego i u povijesti. Tu naravno mislim na Rodžera Federera i Novaka Đokovića. Kad već spominjem Novaka Đokovića, on je također prije kojih sat vremena uputio jednu divnu čestitku zapravo hrvatskoj teniskoj reprezentaciji, poslavši im poruku da su oni jednostavno fantastični tenisači i još bolji ljudi. Nije samo on čestitao, naravno, hrvatskoj Davis Cup reprezentaciji, učinila je to primjerice i Judy Mari, majka popularnog, slavnog, također velikog tenisača Andija Marija, kazavši kako je nevjerojatno da mala zemlja poput Hrvatske u samo nekoliko mjeseci igra finale svjetskog prvenstva u nogometu i osvoji Davis Cup. Na kraju te poruke napisala je impresivno, pa eto, i ja ću s tim riječima i s tom mišlju zaključiti ovaj doček na Zagrebačkom trgu i ovaj veliki dan za hrvatski sport. Sa Zagrebačkog glavnog trga javio se Antonio Baković. Jutarnji list objavio je dijelove istražnog iskaza uhićenog informatičara Franje Varge, koji se od uhićenja u aferi SMS nalazi u istražnom zatvoru, a u kojem, osim o svom odnosu sa Zdravkom Mamićem, govori o suradnji s bivšim predsjednikom HDZ-a Tomislavom Karamarkom, zamjenikom Milijanom Brkićem, ali i nekadašnjim vlasnikom Agrokora Ivicom Todorićem. Savjetnik predsjednice ni ovoga puta nije htio pred kamerama odgovarati na pitanja, čak ni nakon što je objavljen detaljni iskaz Franje Varge, koji tvrdi da je Galić od njega tražio da pomogne Milijanu Brkiću oko doktorata, tako da istraži one koji su za taj doktorat na Policijskoj akademiji bili zaduženi. Sve sam rekao što sam imao reći u intervju i Lovcu i ništa neće reći. Je li istina da ste... Jeste li im pomagali gospodinu Brkiću da neće dati više izjave? Globusu je rekao da je Vargu sreo dva puta u životu, te da nikakve veze s tim optužbama on nema, no uporno od kamera bježi. Iako je glavni državni odvjetnik rekao da su sve konstrukcije, još je prije govorio Milijan Brkić, no danas nije odgovarao na naš SMS. U iskazu kojeg je objavio Jutarnji list, Varga je svašta govorio tužiteljima i da je čovjek od povjerenja Tomislava Karamarka, što je on već ranije negirao, da je očekivao njegovu i Brkićevu zaštitu, tvrdi i da je za Brkića vodio privatne istrage, ali i da je slao dokaze u slučaju svastika ministrima unutarnjih poslova, među kojima i ministar Božinović. Ja sam to pročitao i tražio od mojih, a i sam sam malo ušao u svoj mail kroz tražilicu, dotičnog gospodina nikad nisam ni vidio ni upoznao, ali nisam dobio ni njegov mail. Franjo Varga je bivši MUP-ov informatičar koji je pod istragom i u istražnom zatvoru završio zbog lažiranja SMS komunikacije Dinka Cvitana i sudaca s kojim je Zdravko Mamić mahao na preskonferenciji. Da je pod nadzorom, tvrdi, javio mu je Blaž Curić, kum Milijana Brkića, kojeg je i policija uhitila zbog toga. A iz ove afere, koja je sasvim sigurno teška za HDZ, periodično izlaze novi detalji. Mogu li naštetiti stranci? Ja nemam običaj koje je nažalost kod nas postao vrlo čest, da se komentiraju tekstovi i list iz kako medija, tako i tekstovi raznih dokumenata ovdje u Saboru, a da ih se uopće nije pročitalo. Ja to ne činim i neću činiti. Jutarnji list citira Vargin iskazi u kojem on govori da je radio za američki FBI, pa dijelu oporbe cijela ta afera s jedne strane djeluje smiješno, s druge strane već viđeno. Smiješna je cijela afera, pokušaj afere. Ne znam što su mislili postići i tko je koga tu napadao preko tog gospodina, preko tog Varge. Imam premalo informacija i mislim da je puno ozbiljnije ono drugo što se u tom podzemlju događa od ove priče. Meni je žao što Plenkovićeva vlada, nažalost, nije puno drugačija u svom habitusu od prethodnih HDZ-ovih vlada, što on iako onako izgleda dosta europejski. Smatrate da Plenkovićev HDZ nije bitno drugčiji od Karamarkovog HDZ-a? Pa u suštini ne, kad govorimo o tim zapošljavanjima, o rođačkim vezama, o nekim mehanizmima, polugama vlasti. Objavljen iskaz Franje Varge, obrana je koju je dao prilikom prvog ispitivanja. U međuvremenu je promijenio odvjetnika i vrlo vjerojatno će obranu nadopunjavati. I dok istraga traje, Varga je u međuvremenu navodno prestao štrajkati glađu. Vanja Kranic, N1 Zagreb.
Vladajuća koalicija u sve većim je problemima zbog zakona o udomiteljstvu. Za prijedlog ministrice Nade Murganić, koji ne predviđa da djecu udomljavaju istospolni partneri, osim HNS-a neće glasati ni neki zastupnici manjina, a klub Ilana Bandića odlučit će prema savjesti. Mi idemo na Markov trg kod našeg Hrvoja Krešića. Hrvoje, sutra se očekuje sastanak vladajućih klubova u vezi sa zakonom, a ono zanimljivo je da je HNS pripremio amandmane. Da, amandmani su već napisani, bit će upućeni u proceduru i sada će ovo odmjeravanje snaga postati još zanimljivije, odnosno vidjet ćemo blefira li netko sa koje strane, odnosno ako blefira, sa koje strane blefira, je li to HNS ili je to ipak na kraju Andrej Plenković i njegov HDZ. Biće zanimljivo i čuti dakle druge članove vladajuće većine kako razmišljaju, oni koji bi također mogli biti u korist ovoga što predlaže HNS je i Radimir Čačić, odnosno njegovi reformisti. Mogao bi biti u dakle, korist ovakvog stava, barem ako vjerovati onoga što mu, onome što mu stoji u imenu stranke i HSLS. Tako da nekoliko je tu još ruku koje bi mogle možda prevagnuti na suprotnu stranu. U svakom slučaju, evo priče. Iako su u prvom čitanju šutjeli i podržali ga, HNS-ovi zastupnici već neko vrijeme tvrde da sada nisu zadovoljni prijedlogom zakona o udomljavanju. U HDZ-u jasno poručuju kako razgovarati mogu, ali popuštati ne misle. Ne očekujem probleme. Dakle, vlada je poslala zakon u proceduru. Ako ima nekih stvari, o njima se može razgovarati. Međutim, vlada stoji iza svog predloga. Nema tu govora o popuštanjima. Ima raznih stavova, ima raznih pristupa tome. Naravno, ne možemo svi jednako ni misliti, pogotovo ne u koaliciji, ali je važno da se razgovori vode i da se postigne nekakvi konsenzus oko toga. No nije HNS usamljen u koaliciji, već i dio manjinaca sličnoga je stava. Ja sam uvijek tvrdio da ljubav nema granice i da takve granice zakoni ne smiju postavljati. Zato jesam za taj amandman, a nisam za zakon koji zabranjuje takvim obiteljima da udomljavaju djeca. Tu je potom i Milan Bandić, čija najnovija akvizicija Marija Puh dijeli stav svoje dojučerašnje stranke. Znate zašto sam ja pametniji od drugi? Jer sam bio 7 godina radio na općini na komitetu na Pešenici. Znate što sam tamo naučio? Vidite, ja shvalim s tim. Znate što mislite što sam naučio? Kako ne valja, 50% kako ne valja. I nema demokratskog centralizma u stranci Rada i solidarnosti. Mi imamo klub, danas još uvijek 11 zastupnika u Saboru. Danas, sutra ne znam, hoće li biti više ili manje, ali danas. I kao i kod Istanbulske konvencije, pravo ljudi da glasaju. U oporbi zadovoljni. Ja bih mogao sada politizirati, mogao bih govoriti o tome da se HNS traži, ali neću, već ću reći da je taj njihov prijedlog dobar. No zato ipak rekao Boži Petrovu što misli o ljudima koji tvrde da se homoseksualnim parovima treba uskratiti pravo na udomljavanje, zato jer bi djecu iz takvih obitelji društvo šikaniralo. Onda bi ti ljudi trebali umjesto da te predrasude daljnje osnažuju, učiniti sve što je u njihovoj moći, pogotovo ako obnašaju važne političke dužnosti kao što je primjerice potpredsjednik Sabora i istovremeno predsjednik jedne parlamentarne stranke, onda bi trebali svoj položaj iskoristiti kako bi te predrasude srušili, a ne svojim izjavama ih samo jačali. A dok prijepor traje na saborskim stranicama, najava još uvijek stoji. Konačni prijedlog zakona u srijedu će se naći na Odboru za zakonodavstvo. Želi li HDZ svoje obećanje održati, uzmaka neće biti. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. A tko će prvi ustuknuti moglo bi se znati već sutra kada je zakazan sastanak. Međutim, samo klubova HDZ-a i HNS-a, klubova zastupnika, dok bi se u srijedu trebala ovdje na Markovu trgu u prostorijama vlade, negdje oko 12-13 sati trebala sastati koalicija koja bi također mogla raspravljati o ovome. Odnosimo unutar vladajuće koalicije, izvijestio je Hrvoje Krešić.
Ministar zdravstva Milan Kujundžić i dalje krije tko su članovi radne skupine koja radi na novom zakonu u pobačaju. Tek poruka da ne želi otkrivati njihova imena jer se radi o osjetljivom pitanju. Tajnost je razbjesnila ginekološku struku, a da se tako ne radi proziva i pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. U priču se uključila i oporba. Neću vam otkriti tko su članovi radne skupine za zakon o pobačaju, poruka je ministra zdravstva. Pa je SDP-ov Željko Jovanović uputio zastupničko pitanje vladi, a Peđa Grbin upit ministarstvu. Vjerujem da će ministar, ako ne ministar, onda predsjednik vlade intervenirati i da neće dopustiti da se Hrvatska još jednom dovede u situaciju kako se dovela primjerice kod radne skupine za izradu zakona o izvanrednoj upravi. Javno su dostupni dokumenti o osnivanju niza radnih skupina koje potpisuje Milan Kujundžić, no ne i one koje se tiče pobačaja. Ministarstvo zdravstva tek poručuje. U ovom trenutku radi povjerenstvo stručnjaka čija je zadaća utvrditi iskustva država Europske unije koja se odnose na pravo prekida trudnoće te svojom analizom olakšati izradu prijedloga stručne podloge za izradu zakonske regulative. U razgovoru za HINA-u Kujundžić dodaje da se radi o povjerenstvu koje ima desetak članova, predstavnika medicinske struke, bioetičara, pravnika, no zbog osjetljivosti teme ne želi otkrivati njihova imena. Zavjet šutnje ne daje povjerenje građanima u postupanje institucija, kaže pravobraniteljica za ravnopravnost spolova. Poziv u radnu skupinu nije dobila. Mi ćemo zasigurno tražiti da budemo uključeni barem sa našim prijedlozima ili primjedbama, što je inače modus operandi ove institucije posljednjih 7 godina. Ne želimo djelovati post festum kroz amandmane. U crkvene redove poziv također nije stigao, a pitali smo i konzervativne i liberalne udruge. Odgovor je ne. Kao prvo, krši zakon, kao drugo, ne zna osnovnu funkciju radnih skupina. Kao treće, znamo zašto skriva članove i članice radne skupine iz razloga što ne želi odgovarati na pitanja o tome koji je cilj zakona i koje će se stvari u zakonu mijenjati. Nedopustivo je ponašanje ministra zdravstva, kaže ugledna ginekologinja Jasenka Grujić-Koračin. Njezina neformalna skupina već godinama radi na izradi novog zakona. Predlažu da ostane rok od 10 tjedana za legalan pobačaj, da se uvede medikamentozni, ne samo kirurški prekid trudnoće i da zahvat bude besplatan. Ne mislimo da je potrebna bilo kakva savjetovanja. Smatramo da je to apsolutno nedopustivo i period čekanja također bespotreban, jer nijedna žena ne dođe u bolnicu s ceste pa ide na zahvat. Kako će izgledati novi zakon potpuno je nepoznato, a vrijeme curi. Ustavni sud dao je rok do veljače iduće godine da zakon o pobačaju bude završen. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Trebao je to biti posljednji krug mirenja između sindikata javnih službenika i vlade prije potencijalnog štrajka. No ministar Pavić najavio je još jedan krug razgovora jer sa sindikatima nisu pronašli zajednički jezik. Sindikati traže povećanje osnovice plaća za 5,8%, a vlada im je do sad nudila tek 3%. Zadnji krug pregovora vlade i sindikata javnih službi. Dogovora nema. Dogovor je da se i dalje dogovaramo i da ćemo se susresti sutra rano ujutro. Hvala vam lijepa. No štrajk koji je zakazan za srijedu mora se najaviti 48 sati ranije. Danas nakon ovoga sastanka ide najava štrajka i do obavijesti poslodavcima o štrajku koji će se održati u srijedu 28. studenog. Taj štrajk se može zaustaviti i obustaviti jedino ukoliko sutra u slučaju mirenja postignemo zadovoljavajući sporazum. Prvi štrajk 5 do 12 trebao bi trajati sat vremena, a ako vlada ne popusti u idućim tjednima i duže. Sljedeći, ukoliko ne postignemo nakon štrajka razgovore i dogovore i sporazum 4. prosinca, nakon toga 13. prosinca i sve tako dok ne postignemo zadovoljavajući sporazum ili zadovoljavajući sporazum o politici plaća u javnim službama. Na ovom sastanku pojavio se i Zdravko Marić, ali neraspoložen za izjave. Sindikati bi pristali na opciju isplate 5,8% u dvije faze. Može biti s naše strane, sigurno da može biti. Mi bi to prihvatili, makar i u dvije etape, jer svjesni toga da vlada Republike Hrvatske u ovom trenutku od 1.1. ne može ponuditi više, ali pristali bi mi i na drugu opciju, a to je od 1.7.
jedan dio od 1.1. ovih 3% i 1.7. također minimalno 3%. Vlada je sindikatima navodno nudila povećanje osnovice plaće za 3% od siječnja i dodatnih 1% od srpnja. Ministar rada ne želi otkriti detalje. I dalje se mirimo i razgovaramo u dobroj vjeri. Dogovoreno je da ćemo finalno se sutra još susresti u 7:30, kada ćemo zadnje stvari još vidjeti da li postoji mogućnost za mirenje. A ukoliko mirenje ne uspije, 180 tisuća javnih službenika spremno je za početak štrajka. Pitanje je tko će prvi popustiti, vlada ili sindikati. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Nakon što se nedavno na naš poticaj prisjetio i trećeg sastanka, guverner Vučić danas je ponovno otkrio djelić novih informacija o svojoj komunikaciji s predstavnicima rizičnog fonda Knighthead u slučaju Agrokor. Na naše opetovano inzistiranje da pojasni zašto je uopće primio mlađeg analitičara jednog takozvanog lešinarskog fonda, Vučić odgovara da su ga upravo oni prvi informirali o konceptu roll-upa. Ja sam se tri puta sastao s njima, dva puta sam sjećao, on se poslije ustanovio da je bio i treći. Prvi je bio vrlo informativan, da uopće vidim što oni namjeravaju. Nakon tog sam ih uputio na vladu, budući da se mi nismo time bavili u tom trenutku. A druga dva sastanka su bila u principu informiranje o tome što oni namjeravaju u tom roll-upu u financiranju napraviti, o tome što uopće je roll-up, kako oni to radi, ali su to radili u prijašnjim slučajevima, u drugim kompanijama. Tako da je to bilo vrlo korisno saznati za mene. Posebno je zanimljivo kako su sastanci počeli. Guverner je naime mlađeg analitičara Adama Pjecoku primio po preporuci kontakta iz Londona. Nije ga, čini se, ni tada ni danas smetala činjenica da je Knighthead bio zainteresirana strana, vjerovnik u potencijalnoj boljoj poziciji od svih ostalih. Oni su došli zato su primijetili to što se događalo sa Agrokorom, da ponude svoje usluge. Razgovarali su prvo sa mnom, zato jer opet ja imam kontakte u Londonu koji su ih preporučili, a onda sam, kad sam vidio što misle raditi, ih uputio na onoga ko se time u tom trenutku bavio. Zaposlenici Agrokora u Hrvatskoj dobit će 50% veće božićnice koje će iznositi 1500 kuna, a dar za djecu će iznositi do 600 kuna za svako dijete, čime će se krajem godine za nagrađivanje zaposlenika isplatiti više od 35 milijuna kuna, objavljeno je iz Agrokora. Nastavljamo na radu u smjeru povećanja plaća, osobito zaposlenicima sa najnižim primanjima. Smatramo da je to iznimno važno za očuvanje radnih mjesta i za poboljšanje kvalitete poslovanja u cjelokupnoj grupi. Također, napravili smo značajan iskorak u povećanju sigurnosti zaposlenja naših zaposlenika na način da smo povećali značajno udjel ugovora na neodređeno. Dakle, mi ćemo se s onih ugovora na određeno. Ukrajina je stavila vojsku u stanje pripravnosti kao odgovor na akciju Rusije koja je zapljenila i pucala na tri ukrajinska vojna broda i njihove posade u vodama oko spornog poluotoka Krim. Brodovi od papira i bačene baklje na rusko veleposlanstvo u Kijevu. Reakcija je to Ukrajinaca nakon ruskog napada na njihovu mornaricu. Ruski pogranični brodovi zapljenili su dva manja broda ukrajinske mornarice i tegljač. Prethodno su Rusi otvorili vatru i ranili nekoliko ukrajinskih mornara, što je najozbiljniji sukob Moskve i Kijeva zadnjih godina. Ukrajinski predsjednik Petro Porošenko na sastanku Vijeća za nacionalnu sigurnost osudio je Rusiju. Ja zvrtaju se do kjerovnictva Rusijske federacije. Obraćam se vodstvu Ruske federacije i tražim trenutno puštanje na slobodu ukrajinskih vojnika koji su suprotno međunarodnom pravu brutalno zadržani, čija je sudbina nepoznata. Zahtijevam da ih se trenutno preda Ukrajini skupa s brodovima kako bi se smirile tenzije u Azovskom moru. Tražim brzu reakciju. Vijeće je naredilo vojsci da svoje snage stavi u stanje pripravnosti, a situaciju će na hitnoj sjednici razmotriti ukrajinski parlament. No ruski ministar vanjskih poslova Lavrov za incident optužuje Ukrajinu kako bi se opravdale nove sankcije protiv Moskve. Što kasajca včerašnjeg incidenta. Stalno se krši međunarodno humanitarno pravo u Ukrajini čak i kad nije izvanredno stanje. Raketiranje stambenog područja i društvene infrastrukture, ubojstva civila.
Smatram da će se uvođenjem izvanrednog stanja radikalni nacionalisti početi osjećati potpuno nesputanima. Pozivamo Zapad koji podržava Ukrajinu da pacificira one koji žele postići političke ciljeve stvarajući vojnu histeriju ususret nadolazećim izborima i drugim događajima u Ukrajini. A da Rusija mora osloboditi ukrajinske mornare i vratiti brodove, smatra i Evropska komisija. Ovakav razvoj događaja je neprihvatljiv i očekujemo da Rusija odmah oslobodi brodove i posadu te osigura svu potrebnu medicinsku pomoć. Jasno smo poručili da Ruska federacija odmah mora otvoriti Kerčka vrata za sva plovila. U trenutnoj situaciji nužno je suzdržati se od daljnje eskalacije situacije. Turska pak ne osuđuje, već poziva na diplomaciju. Tenzije su već dovoljno visoke u Crnom moru. Imamo dobre odnose s obje zemlje i smatramo da su razgovori nužni kako bismo i zatražili da smire tenzije i želim ih pozvati na suzdržanost. S obzirom na odnose koji su osjetljivi nakon ruskog pripojenja Krima 2014. i rusku potporu proruskoj pobuni u istočnoj Ukrajini, postoji rizik da bi incident mogao dvije zemlje gurnuti prema širem sukobu i vjerojatno će obnoviti pozive Zapada na još sankcija Rusiji. Marko Perožić, N1. Britanska premijerka Theresa May izvijestila je britanski parlament o jučer postignutom sporazumu s Europskom unijom o Brexitu. Rekla je da je to najbolji mogući dogovor. Parlament u Londonu o njemu bi trebao glasovati za 2 tjedna. Postigla sam sporazum s čelnicima ostalih 27 država članica Europske unije koji će omogućiti naš lagan i zakonit izlazak iz Unije 29. ožujka iduće godine, te priloženu uz taj sporazum političku deklaraciju o ambicioznom budućem partnerstvu koje je u našem nacionalnom interesu. Ovo je ispravan sporazum za Britaniju jer provodi demokratsku odluku britanskih građana. Vlasti Sjedinjenih Država zatvorile su najprometniji granični prijelaz i s uzavcem zaustavili migrante koji su pokušali prijeći granicu između Meksika i SAD-a, a promet u oba smjera bio je prekinut na nekoliko sati na prijelazu između San Diega i Tijuane. Prema izjavama dužnosnika, prijelaz je nakon nekoliko vremena ponovno otvoren za pješake i vozila. Napetosti su na granici porasle u proteklih nekoliko dana, dok tisuće migranata iz Srednje Amerike kampiraju u sportskom centru u Tijuani. A u nedjelju je meksička policija rastjerala najnoviji prosvjed, nakon čega je nastala gužva na američkoj granici. Američka carina i snage za zaštitu granica zaustavili su migrante suzavcem dok su ih nadlijetali američki i meksički helikopteri. Na internetskoj stranici i mobilnoj aplikaciji Hrvatske narodne banke od 1. studenog ove godine dostupne su sve relevantne informacije o naknadama za platne usluge po svim bankama u Hrvatskoj. Svaki potrošač sada može usporediti banke koje najpovoljnije ili najnepovoljnije naplaćuju naknade u platnom prometu. Do sada se moglo vidjeti da su te razlike ponekad bile ogromne, po 10 puta za pojedine naknade u platnom prometu. Međutim, ova objava sve skupa čini transparentnim. Potrošači će moći izabrati banke i usluge koje su im najpovoljnije. Osim toga, sada postoji obveza banaka da 2 puta godišnje izvijeste potrošača o tome koliko su banci ukupno platili naknada za korištenje platnih usluga, što od članarine i mobilnog bankarstva, što od održavanja računa. Osnovni povod je to što to do sada nije bilo transparentno. Malo ko je kad je došao u banku i kad mu je banka naplatila naknadu za neku uslugu, mogao znati da li je to puno, da li je to malo, koliko se to drugdje naplaćuje. Sada će imati vrlo jasnu sliku da li je ta usluga, kada je u banka naplati, nešto što je u skladu sa tržištem ili je to nešto znatno više, da li ga biti neko, što bi mi rekli, dere ili ga ne dere. Građanska inicijativa Istina o Istanbulskoj u APIS-u je trebala izvršiti uvid u potpise prikupljene za raspisivanje referenduma, ali je odbila tu mogućnost, tvrdeći da pod uvjetima koji su im danas ponuđeni ne bi bila moguća stvarna, već samo parcijalna provjera. Na sastanku koji je potrajao 3 sata saznali su pod kojim bi uvjetima mogli izvršiti uvid, primjerice da ne mogu koristiti kemijske olovke za evidenciju i da ne mogu dobiti fotokopije, što bi im bio jedini način da usporedbom sa svojim podacima vide je li netko nakon predaje knjižica u Sabor nešto u njih dopisivao, s obzirom da je u nekoliko mjeseci od zatvaranja kutija u Saboru do otvaranja u APIS-u došlo do razlike u broju knjiga u više kutija, tvrdi predstavnica inicijative Kristina Pavlović. A iz ministarstva su poručili da je tvrtka APIS osigurala sve tehničke uvjete za uvid u nevažeće potpise sukladno propisima kojima se uređuje zaštita osobnih podataka.
Članovi povjerenstva nisu provjeravali čitkost i nečitkost potpisa, nego je bilo bitno da ime i prezime, odnosno ovi osnovni podaci, odgovaraju podacima u registru birača. Ukoliko potpisi nisu odgovarali, ali po tome se misli ime, prezime i OIB nisu odgovarali u registru birača, tada je se taj potpis smatrao nevažećim. A čitkost potpisa nitko od naših nije provjeravao. Bitno je bilo samo da ime, prezime, znači točno ime, prezime, OIB, ima bilo kakav potpis. U analizu potpisa nitko nije ulazio. A oni da su danas ušli i provjerili to, uvjerili bi se u transparentnost i točnost izvješća. Isto tako nam je onemogućeno ono čemu smo se mi nadali, na što mislimo da svakako imamo pravo, a to je da provjerimo njihove rezultate, zašto su oni proglašavali potpise nevažećima. Prije svega to mislimo na one potpise koje su one odbacivali kao nečitke ili nesavršene, dakle tu se išlo na subjektivnu procjenu toga koji je proučavao i odlučivao tim potpisima hoće li se priznati ili ne. Nakon 20 godina Gorani su napokon dočekali otvaranje prometnice Hrvatsko-Ložac, posljednje dionice ceste koja je neslužbeno nazvana Kupska magistrala. Mi idemo do našeg Ranka Stojanca. Ranko, koliko je važnost ove magistrale za lokalne stanovnike? Pa velika, naime ova posljednja dionica te Kupske magistrale doista je zatvorila sada ovaj trokut između Delnica, Čabra i Broda na Kupi gdje se sada nalazimo. Najprije, naime do Čabra, to je najzapadnije mjesto u Gorskom kotaru, doista se dolazilo planinskim putovima preko Crnog Luga, to je Nacionalni park Rišnjak, pa Gerova, jednim serpentinama do Čabra, to je posebno gadno bilo u zimskim vremenima, a onda otvaranjem ovih posljednjih 2,6 km između Hrvatskog i Lošca zatvorila se ta Kupska magistrala od 30 km. To je jedna posve nizinska dionica. Naime, ovdje je nadmorska visina, nećete vjerovati, 200 metara nad morem. I to je kudi kamo olakšalo put između Čabra i Denica i dalje prema Hrvatskoj, Gorskom kotaru, Rijeci i tako dalje. Dužina između te Kupske magistrale, između Čabra i Broda na Kupi je otprilike 30 km. Bio je prisutan danas i Oleg Butković, ministar prometa. Evo što je on rekao tom prilikom. Moram se ispričati svim ljudima jer ipak su dugo čekali ovu cestu. Činjenica je da smo nakon više od 20 godina uspjeli spojiti i naravno omogućiti ljudima da lakše dođu i do Delnica i da lakše promutuju u ovom dijelu Gorskog kotara. Činjenica je da osim izvođača koji se morao promijeniti, da su bili problemi i u samom projektu oko klizišta i dodatnih sredstava koje je trebalo osigurati. Sve skupa je to negdje oko 32 milijuna kuna i evo konačno smo uspjeli spojiti tu cestu. Više ne moramo ići kroz teritorij susjedne države da bi došli u Čabar ovom dionicom, nego idemo svojim teritorijima. Da, zašto se moralo toliko dugo čekati tih 20 godina, djelomično je odgovorio i sam ministar, mijenjali su se ovdje izvođači, neki su u međuvremenu i bankrotirali poput Hidroelektre, bio je veliki problem klizišta doista. Ova posljednja dionica od 2,6 km gradila se pa 6-7 godina, kažu ovdje cinici iz Gorskog kotara da gotovo isto toliko se gradila i Luizijana cesta između Rijeke i Karlovca. No, što je tu je, kažu da je u biti najviše presudila takozvana, odnosno nedostatak političke volje. To je jedan fin termin kojim se rješavaju svi problemi i elegantno se onda prebaci odgovornost na nekog drugog. Nina? Hvala ti Ranko na ovim informacijama. S Broda na Kupi javio se Ranko Stojanac. A statistički podaci o nastalim požarima, izgorenim površinama kao i angažiranim vatrogasnim snagama, zemaljskim i zračnim, pokazuju da je požarna sezona 2018. bila znatno blaža od prethodne. Izuzetno topla i sušna ljetna razdoblja bila su znatno kraća nego u godinama s najvećim brojem požara poput 2011., 2012., 2015. i 2017. Zima je bila hladna, duga i vlažna, bilo je više oborina, ali i manje vjetra. Stoga su bili nepovoljniji uvjeti za nastanak i širenje požara.
Nije bilo direktnih značajnih većih šteta za građane, turiste i njihovu imovinu, osim dijelom na infrastrukturi i svakako okolišu. Na priobalju je ozlijeđeno 7 vatrogasaca i 3 građana, smrtno stradalih nije bilo. No u požarima raslinja u kontinentalnom dijelu smrtno je stradala jedna osoba. Zbog šumskih požara provedene su 2 evakuacije. Najviše požara je izbilo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, najviše izgorene površine bilo u Dubrovačko-neretvanskoj, a najveći broj požara većih od 5 hektara nastao je u Šibensko-kninskoj županiji. Glavni vatrogasni zapovjednik komentirao je što će podrazumijevati kratkoročne mjere za iduću godinu. Zahtijevat će naravno i odgovornije uključivanje i poduzimanje više mjera u preventivi, znači preventivnim mjerama. Koje nešto potrebno, konkretno? Konkretno mislim na akcije i zadaće koje moraju odraditi jedinice lokalnih samouprava, poduzeća, državne institucije, znači u svom djelokrugu rada, i to je ono što od prosjeka, od čišćenja i tako dalje, što možemo napraviti kao pojedinci u sustavu. Republika Hrvatska, odnosno Hrvatske vode, nepravomoćno su proglašene krivima za puknuće nasipa i poplavu u Županjskoj Posavini. Republika Hrvatska morat će isplatiti vinkovačkoj tvrtki Šimun d.o. 3 milijuna 650 tisuća kuna zbog štete koju je ova tvrtka pretrpjela usred velike poplave koja je pogodila Županjsku Posavinu puknućem savskog nasipa kod Račinovaca i Rajevog sela 17. svibnja 2014. godine. Ukoliko pravomoćno postane prvostupanjska presuda Trgovačkog suda u Osijeku danas donesena. Vijeće za elektroničke medije donijelo je odluke o privremenom oduzimanju koncesija nakladnicima televizije zbog govora mržnje utvrđenoga u emisiji Bujica od 5. studenog ove godine. Na 24 sata oduzima se koncesija Z1 televiziji, Slavonsko-brodskoj televiziji i Osječkoj, koje će morati prestati emitirati program na jedan dan, 3. prosinca. Srce TV, Televizija Jadran i Adriatic TV tog će dana morati prestati emitirati program na 4 sata u udarnom večernjem terminu. Vijeće je zaključilo da je sugovornica u prilogu koji je ranije pripremljen i urednički odobren pozvala na mržnju i nasilje prema migrantima. Gost u studiju stvorio je kod gledatelja privid da migranti namjerno šire zarazne bolesti, dok je voditelj Velimir Bujanec u uvodu emisije konstatirao da je riječ o divljacima koji su došli s istoka i koji siluju, čime je poticao na mrzilački, diskriminatorni i omalovažavajući odnos prema migrantima. A mi smo stigli do vremenske prognoze. Kako nas vrijeme očekuje u prognozi, Teje Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Kiša koja od jutra pada diljem zemlje prelazi u snijeg u Goriju. Uz planinske vrhove zabijelit će se sutra i nizine unutrašnjosti. Zimski će biti sutrašnji dan kako će nam pritjecati vlažan i hladan zrak. Idućih sati bijele pahulje lepršaće uglavnom u Goriju i na krajnjem sjeverozapadu unutrašnjosti uz granicu sa Slovenijom, isto tako i u noći. U ostatku zemlje noćas će padati kiša. Kišne kapi bit će sve intenzivnije prema jutru, osobito u Dalmaciji gdje će biti lokalno obilnije oborine, vidimo i uz grmljavinu. Kiša će na kopnu već ujutro prelaziti u snijegu u Gorskom kotaru, dok bi se ostatak unutrašnjosti mogao zabijeliti nešto kasnije tijekom dana. Poka bijela pahulja mogla bi se tako stići i do same obale sjevernog Jadrana, nošena burom koja će sutra biti jaka i olujna. Vjetrovito će biti ponegdje i na sjeverozapadu unutrašnjosti gdje će sjeverac i sjeveroistočnjak biti pojačani na udare. Strojnje će naravno definirati temperature, tako da će one u noći i ujutro biti uglavnom oko nula, vidimo u središnjim i sjeverozapadnim predjelima unutrašnjosti, dok će na istoku biti koji stupanj iznad nule. Prohladno će biti i duž samog Jadrana, većinom od 5 do 10. Sutra će na moru biti svježe i broj stupnjeva bit će pretežno 9 do 14, iako bi se uz buru moglo činiti i manje. Hladno će biti i na kontinentu, uglavnom od 3 do 6. U srijedu će biti još hladnije i još prije podne treba računati na kišu i snijeg, i to uglavnom na kopnu. Na moru će biti većinom suho i dijelom sunčano i dalje uz buru. Četvrtak bi trebao biti mirniji, sunčaniji, ali bit će neobično hladno za ovo doba godine. Hladnoća će biti najizraženija upravo u četvrtak i petak ujutro, kad bi se temperature, vidimo, ponegdje mogle spuštati do minus 6, moguće i niže. Pratili ste Dnevnik N1 televizije. Vijesti potražite na našem portalu n1info.com i naravno društvenim mrežama, Facebooku i Twitteru. Hvala na pozornosti i doviđenja.